Od lubanja, pištolja, sjekira do nakita, anti-covid vizira i zlatnih pehara, uz dobru ideju sve se može isprintati. Krenulo je onak od aviona, to od uvijek želim letiti, od uvijek želim napraviti nešto što može letiti. D3 Studios 3D zagrebački je studio koji su osnovala četvorica prijatelja, među kojima je i Luka Kirin, koji je znanje strojarstva spojio sa ljubavlju za umjetnošću. Odlučio sam spojiti nekako ugodno s korisnim, a to je strojarstvo sa slobodom umjetnosti, gdje onda mogu raditi sve svoje izmišljotine bez omeđenosti prirode. Kako je došlo do 3D printera, u tom trenu kako su printeri zapravo krenuli se razvijati u svijetu. Naš otac je nabavio dijelove od nekog Kanađana, to je sve sklopio i mi smo jednostavno bili toliko očarani tim konceptom da smo odlučili prvo naučiti malo više, onda uložiti malo više i evo sad smo tu gdje jesmo. Evo, imamo svojih, 8 strojeva, ako ne brojimo one koji su kod nas svih doma. Printeri s kojima Luka rukuje baziraju se na DLP i FDM tehnologiji, koja je jedna od najpoznatijih tehnika 3D printanja. To je gdje imamo nit koju grijač topi i onda kako se ta nit topi, kako se stroj zapravo giba. Ima još jedan motorček koji tu nit gura te dovodi do tog da glava alata izbacuje nit plastike na površinu i svaki put kad napravi jedan krug, taj stol ili ta površina se zapravo spušta za određenu količinu. I osim toga imamo mogućnost DLP tehnologije. Tu tehnologiju koristimo za neke stvari koje je jednostavno nemoguće za fino obraditi i bilo šta što je potrebno da ima jako detaljan finish. Iako je modeliranje i printanje ponekad mukotrpan rad, Luka uvjerava kako je isplativ. Za ljude koji bi se htjeli baviti 3D printanjem mogu reći da je veoma zahvalna stvar. Jednom kad se nauči ko vožnja bicikla, znači ne ide nigdje, a omogućuje puno više. Da taj cjelokupni svijet i ta cijela zajednica ima jako lijep i pozitivan mentalitet u kojem je doslovno sve nastrojeno samo da se radi. Znači, samo da se radi i da se radi u svrhu dobrobiti za sve. Za sve probleme koji zahtijevaju kreativna rješenja, obratite se 3D mušketirima.